Ptico mira, poleti tamo gdje je naš dom, gdje sunce više ne sije, gdje se nebo mršti, gdje tuga pršti. Poleti tamo gdje život je stao, sve je stalo jer nema nas. Ptico moja, vrati nebu osmijeh, vrati suncu sjaj, vrati ljubav duši našoj i nebeski joj sjaj. Raširi krila, ptico mira, poleti tamo gdje je naš dom. Reci njima, mi smo svuda, vratit ćemo se, jer to je naša rodna gruda. Ptico moja, vrati nebu osmijeh, vrati suncu sjaj, vrati lavu duši našoj i nebeski joj Doktorica znanosti Vesna Škare-Ožbolt ostavila je neizbrisiv trag na hrvatskoj političkoj sceni. Bila je savjetnica prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana, te jedna od ključnih osoba u zahtjevnom i povijesno važnom procesu mirne reintegracije hrvatskog Podunavlja, a potom je i obnašala dužnost ministrice pravosuđa. Danas je ovdje s nama, pa je molimo da nam se obrati. Meni je baš osobita čast što me slučajno zatekao naš fratar u Iločkoj crkvi kada sam pokazivala svom sinu i objašnjavala mu što se to dogodilo u Iloku, jer tada je još bilo nerođeno dijete, i nekako odmah je, kako je ovo vrlo poslovan fratar, odmah je dogovorio sve, odmah je obveze zadao i naravno ko bi mu se suprotstavio. Tako da nije meni problem doći iz Zagreba u Ilok nikada. To se zna. To se zna. Frager je rekao da se piše knjiga, nekako mi je došlo na pamet da sam i ja počela pisati knjigu i dosta sam toga već napisala. Napisala sam neke događaje koji su vezani za Ilok, ali iz jedne druge slike, iz slike politike, iz slike ureda predsjednika, iz slike onoga što je vidio predsjednik Franjo Tuđman, koji nikada, ali apsolutno nikada, iako su 90., 91., 92., 93., 4. i 5. bile izuzetno teške godine, nikada nije odustao i nikada nije ni pomislio da se Hrvatska neće vratiti na svoje istočne granice, a onda i ljudi, u ovom slučaju Iločani, koji su praktički, vi znate da je ovo branik istočnog dijela Hrvatske. I toliko smo toga i 90. i 91. godine prošli, da ću samo, ja to znam nekima Iločanima i neki Iločani to znaju, reći koliko je bilo podvala, podmetanja i u samoj Hrvatskoj. Naprimjer, kada se dogodio egzodus i kada su kolone krenule, televizije su snimale ljude, snimale su te kolone i meni je došlo na ideju, ja sam tada bila savjetnica predsjednika, rekla sam predsjedniče, bilo bi dobro da ovaj egzodus iz Iloka
i Vukovara isto tako pošaljemo svim državnicima u svijetu da se vidi što se u stvari događa. Jer slika u Hrvatskoj bila je neprepoznata. Dakle, nitko nije htio ni priznati šta se ovdje događa, kakav teror se događa. I predsjednik se složio s tim, napisali smo pismo, svakom smo državniku napisali pismo i kazetu, ja sam naručila sa HTV-a, sjećam se 46 kazeta. Nisu bili ovako CD-ovi, ovi da stavu u kovertu. I došli su kutije i Mario Nobilo, koji je bio savjetnik isto za vanjsku politiku, pokazali smo predsjedniku da su te kazete došle, kaže predsjednik, potpisao sam pisma, sad ćemo to poslati Gianni De Michelisu, Vandenbrucku, Genscheru, Kohlu, dakle Svetom Ocu, svima. I ja, to je bilo popodne, negdje oko 3 sata, kažem ja Mariju, ajmo mi pregledati ove kazete. Kažem, da šta ćeš gledati kazete, idemo to staviti i tajnica neka stavi i gotovo. I meni nešto ne da mira, ja kažem, ajmo mi pogledati kazete. I ja stavim jednu kazetu, Egzodus, stavim drugu kazetu, Egzodus. I on kaže meni da je, ti luda, šta radiš? Stavim ja treću kazetu, neki ninja film na početku. I onda Egzodus. Stavim ja četvrtu kazetu, neki prosti film, grozno. I onda Egzodus. I u stvari shvatiš da i sve smo kazete pregledali, na kraju ispalo da je možda par tih koje smo vidjeli na početku bilo ok, a sve ostalo su bili čista sabotaža. Nikada sa HTV-a nismo dobili nikada odgovor tko je to napravio. I da nismo to pogledali, majko moja, šta bi bilo. Tako da ima priča i s ove strane. A onda priče i svi oni događaji i sastanci sa prognanicima, a najveći dio upravo je bio iz ovog dijela, to se ne da ni prepričati, to se da samo napisati, da ostane zauvijek zapisano, jer to se ne smije zaboraviti, to se mora pamtiti. I onaj ko vam kaže ne trebate više govoriti o ratu, treba govoriti upravo o ovome, o osjećajima, o stradanjima, jer to se ne smije zaboraviti. I kada je došla reintegracija, opet je bilo jako zanimljivo. Jako zanimljivo, jer došao je Jacques-Paul Klein, koji, na primjer, je došao kod nas 96. godine u ured predsjednika i rekao, ja sam dobio poruku od Svetog Oca i ja ću je pročitati za Uskrs. Prvi Uskrs u ovom dijelu. Kažem dobro. Ja pročitam, Sveti Otac napisao par vrlo lijepih rečenica. Došli mi tu na obilježavanje Uskrsa, jedva smo nekako to uspjeli nas nekoliko s njim. I čita Jacques-Paul Klein poruku Svetog Oca. On čita, jedno 5 minuta je čitao poruku. I ja sad gledam, ne mogu vjerovati, jer on to, Sveti Otac je napisao 5 rečenica, vrlo lijepih. Šta je Klein napravio? Nadopisao je poruku i uputio baš onako poruku mira, obaveze prema miru i nabrojao je tamo sve obaveze ko šta mora napraviti. I to je sve stavio u usta Svetom Ocu. Dakle, znate. Bilo je raznih situacija, ali to je kad imate ovako sposobne ljude koji znaju šta je cilj. A cilj je bilo izaći na Dunav, izaći na istočne granice i vratiti Iločane u Ilok. Onda je nekako manevarski prostor je uvijek daleko veći nego što možda izgleda. I nismo mi bili nikakvi birokrati i nikakvi činovnici, nego vatreni borci da se ostvari cilj. I nije nam bilo ništa teško, i nije nam bilo nikada ništa problem, i glava nam je 100 puta bila u torbi.
to zna i gradonačelnik ratni, ali sve smo to izdržali, tako sti tako. I opisala sam jednu, u toj svojoj knjizi, koju ću isto tako donijeti ovdje i objaviti, kada je naš Stipan došao prvi put u Ilok, ja mislim da nije imao ništa. Kad je došao u svoju tamo gradonačelničku sobu, nije imao ništa. Imao stol i bilo je, ja mislim, preko -11, koliko se sjećam, tako mi je bio rekao. I ja njega zovem i on drhti mu glas. Ja kažem, dobro, kakva je ovo linija, šta je ovo, ništa se ne čuje, nešto drhti. Kaže, drhti moj glas od zime, od hladnoće, ali nije ga ništa spriječilo da organizira povratak i organizira život. I to tako ima puno tih lijepih priča. Ja vjerujem da će ova knjiga dobiti svoj nastavak 1, 2 i 3, možda cijeli tom možda će biti cijeli svezak. Ko zna od koliko, 15, 20 knjiga, ko to zna, pa će u pregradu dolaziti od kud god bio dalje, pa će dolaziti promovirati ili ćete možda napraviti ovdje neke prosvjede pa će ostati, ko to zna. U svakom slučaju, pročitala sam knjigu, fantastična. I doista, nego sve su priče za film. Doista, ovo su filmske priče. Priče koje pokazuju jednu nadljudsku snagu, to u stvari niko ne vjeruje da može izdržati dok se takvi izazovi pred njega ne stave. I zato, evo, drago mi je da vas sve opet ovdje vidim i želim vam puno uspjeha. Ilok je predivan, jako ste ga lijepo uredili, izgradili. Ja često puta znam doći inkognito i doista uživam koliko je lijep i koliko ste vi svi dragi i dobri ljudi. Hvala vam lijepo. Sada će nam nekoliko riječi uputiti Slavko Antunović, vikar naše župe, koji je tijekom Domovinskog rata ostao u svoj narod u Vukovaru, te je i sam zarobljen i odveden u logor u Sremsku Mitrovicu, iz kojeg je pušten u siječnju 1992. godine. Ja vas sve skupa pozdravljam. Vi ste napisali ovu knjigu, vi ste pisali. Grgo je to samo složio. Ali vi ste pisali svoje svjedočanstvo. Dozvolite da ja kažem svoje svjedočenje o ratu. Mi smo Vukovarski dekanat negdje u 5. mjesecu imali dekanatski sastanak pred rat u 1991. I tada je, možda ga neko i zna, rodom iz Neština, župnik u Toborniku, veličasni Ivan Burik. Nama je mladim svećenicama govorio, bit će to krvavi rat. Niste djeco svjesni kakav će to rat biti. Mi smo se onak malo smijali. Međutim, često sam se njegovih riječi sjetio, to je i za vrijeme rata i u logoru. On je, kao što znate, ubijen na stepenicama u svome župnom uredu prema podrumu. Prorekao je sam svoju smrt. Rat. Što rat donosi? Nesigurnost, ubijanje, pljačka, progone i puno toga zla. I sami to znate. Ja ću reći da možda i sreća da smo imali rat 1991. Da nismo sada s ovim dronovima. Kako bi se branili? Još ono bilo puškaranje, pa smo puškarali. Ali svijet se stalno naoružava. I čovjek postavlja pitanje, kud ide ovaj svijet? Još nije dosta toga ratovanja. I danas se ratovi vode. Naš domovinski rat bio je obrambeni, oslobodilački. U sve poštovane žrtve koji su dali posebno mladi za obranu naše domovine, dakle, Gospodin nagradi za tu žrtvu koju su podnijeli. Koliko je ubijenih, broj se ne zna, u Hrvatskoj se smatra negdje
od 10.000 do 15, na srpskoj strani oko 8, 9 do 10.000. Zašto na Hrvatskoj više? Zato što su ubijali civile. Znači nisu ubijeni samo branitelji, nego i civili. Mi u Vukovaru bilo je 5 svećenika, 3 časne sestre i 2 staraca. Svi ste vidjeli razrušeni onaj samostan. I kad bi netko došao, uvijek nas se pitao je li netko tu ostao živ. Znali smo samo kako ide hodnik, kud bježati u podrum. Nikom od nas ništa, časnoj sestri ovaj veo što ima, geler probio. Nama nikome ništa. Hvala Bogu. Dolazi pad Vukovara, a sad šta će biti? Nemamo kamo. Mi smo se ispovedili, tu smo svećenici, podijelili jedne drugome bolesničko pomazanje i čekamo sudbinu. Hoće biti ubijanja, klanja, mučenja. Onda su nas odveli Velepromet, pa onda u Sremsku Mitrovicu i na ulazu u prostor logora mene su najviše isprebijali, ja ne znam zašto. Ni kriv, ni dužan, dobio sam udarac u lice, šakom. Ja sam tu izgubio svijest. Patar Ante Perković, koji je danas u Brodu, on govori šta su od mene radili, ja s toga ne sjećam. Sjećam se samo jedne velike dvorane, veće nego ove, gdje su nas skidali potpuno do gola. Još se moramo okrenuti, oduzemali sve što su imali po džepovima, u torbama i tako dalje. Logor od ujutro od 7 sati do navečer do 7-8 sjedite na podu i razmišljate šta se dogodilo. U mojoj sobi bilo nas je preko 124 najviše. Teško je bilo oni koji su u samnicama. I svakakve misle prolaze. Pa zašto smo mi ostavljeni? Da se neko zauzima za nas. Vjerojatno je gospođa Vesna zna da se sigurno zauzimala za mene, jer svećenici i liječnici su otišli nakon 3 tjedna. A ja sam ostao još 2 mjeseca. Jasno, ispitivanja, stalna vrijeđanja, da nam ustašku majku, vidit ćete, zapamtit ćete za koga ste digli ruke i tome slično. Govorili su da mi nećemo moći živjeti bez Srba, bez Srbije, mi vas ovdje hranimo. A danas kad gledam, kad idem iz Iloka, tamo pored policije, koliko oni čekaju za dokumente, suprotno je od svega onoga što su nama govorili u Mitrovici. Ja nisam išao u nekakvu razmjenu, nego pokojni provincijal Mirko Mataušić je preko međunarodne tih organizacija išao na štab JNA u Beograd radi crkvenog blaga. Slike, kipovi, sve su oni to odnijeli. Onda su jedan put na beogradskoj televiziji pokazali kako te crkvene i muzejske stvari nisu upropaštene, nego da ih oni čuvaju. A naših oficira JNA Hrvata imaju u Zemunu, imaju u Beogradu. Onda su došli u naš samostan u Zemun i rekli, sad ste vidjeli gdje su vam stvari. Ide, tražite. I dvojica fratara su ošli u taj glavni štab JNA, pitali, kome vi pripadate, ko je vaš glavni? A onda su rekli, pripadamo Zagrebu, imamo provincijala, on je glavni, neka on dođe. Tako da je on došao radi toga, razgovarao u glavnom štabu JNA i tada je pitao zašto sam ja u zatvoru. Pa je rekao, kaže, evo mi ćemo provjeriti, ako je ništa nije kriv, mi ćemo ga dovesti u vaš samostan u Zemun. Tako je i bilo. Teško je bilo onim u samnicama. Mi smo ipak imali s kime razgovarati. Jedan drugoga tješili. Onaj koji je u samnici, njemu je teško. Navečer smo znali čuti i vriskove žena, bilo je tako, mučenja koje su bile u drugim sobama i tome slično. Uvijek je jedna neizvjesnost. Evo, to je na neki način rat. Ja kad sam izišao van iz logora,
preko Mađarske me provincija dovezao u Zagreb. Sam puno toga hoće ljudi vidjeti i mene hoće vidjeti. Da im pričam kako je to bilo i šta je bilo i tako dalje. A frater me hoće zatvoriti. Prijetili su mi se, zatvorit ćemo te u jednu sobu, neš izlaziti dok ne napišeš što si prošao. To ja vama hoću reći. Pišite što ste prošli. Možete vi svojoj djeci reći. Oni će to zapamtiti, pola zaboraviti. Ali pišite sve što ste prošli. Razna mučenja, neizvjesnosti. Hoćete se vratiti na svoje ili ne. Vidite kako Ilok krase ove zidine. I uvijek kad su me pitali odakle sam, onda kažem iz najljepšeg grada u svijetu, iz Iloka. Mnogi ne znaju za taj Ilok, ali su zapravo, u ovome ratu ili posle rata čuli za Ilok, za ljepotu samoga Iloka, ovih zidina, a najviše vinograda. Vino razveseljuje čovjeka. Mnogi onda i pomisle na tu radost doživjeti u iločkom podrumu nekome ili vinogradu. Svatko od vas može imati neko iskustvo rata. Ja ne znam koliko puta sam se opraštao od života, opraštao od svojih i isplakao se. Mislio sam da nikad neću izići van, da nikad neću svoje vidjeti, da neću, ne znam, ovo i ono. Ali hvala Bogu, tu sam što jesam. A tako i vi. Svjedočite što ste prošli, bilo ovdje, bilo izvan Iloka. Hvala na pažnji i na slušanju. Sada će nam crkveni zbor ljubavi izvesti još jednu pjesmu. Bože, čuvaj Hrvatsku. Hrvatsku, moj dragi dom, ljude koji planuju, prijotaru dom. Nek se smiju molitve, budi sama, budi s njom, Bože čuvaj Hrvatsku, moj dragi dom. Bože čuvaj Hrvatsku, moj dragi dom. Opet mene. Pa evo, zahvalili smo mnogima, ali nismo svima zahvalili na kraju. Evo, na kraju bi još zahvalio gospođi Željki, koja nam je omogućila da možemo ovdje. Prvotno je trebalo biti u muzeju, u gradskom muzeju, ali vruće i to, a ovdje je lijepa dvorana, pa hvala što je izašla u susret i hvala osoblju što su sve ovako lijepo pripremili, da možemo lijepo i svečano predstaviti ovu knjigu. Još jednom hvala gospođi Vesni Škare-Ožbolt, gradonačelnici, svima vama. Neki koji su radili tihi posao nismo zahvalili, pa ćemo i njima zahvaliti. To su doktorica Vlasta Novinc i Ines Kraljević, koji su radili lekturu i korekturu. Također zahvaljujemo Ines i ovim mladima koji su večeras pjevali na ovome predstavljanju. Inače, knjiga je lektorirana, osim onog zadnjeg dijela iza 26. poglavlja. Namjerno to nisam htio da se lektorira, da budu originalna pisma kako su pisana, da tako budu i predstavljena. Inače, ova naslovna fotografija je originalna fotografija, ima u knjizi original, pa dosta je poznata, samo nije tako
u boji i malo smo dodali tako malo smo je ukrasili. Zlatko Dobošević je uslikao tu fotografiju. I hvala također ovoj koja se sad srami i ne želi da je prozovem, a to je Monika Lukičić. Nju sam gnjavio svaki dan, donosi papire, ajde tipkaj, pretipkavaju kompjuter, tako da je ona ovo sve više manje pretipkala u kompjuter. Posebno hvala i tebi. Što se tiče same knjige, tiskali smo 500 komada. Ovdje sam donio 200, nisam znao da će vas doći toliko, vas ima 100-tinjak. Ako neko od naših Iločana želi više komada, evo ja vas molim uzmite u samostanu. U samostanu još imam 300, tako da svako ko sad hoće uzeti dobije barem komad. Također, evo za 10 eura, mislim da to nije previše za ovu knjigu. Ko želi ovaj stik ili USB, glazbeni USB od gospođe Jasne, može također dole za 5 eura uzeti. Dobit će ovakav brošuru sa kratkim njezinim životopisom i tekstovima pjesama, te ovaj lijepi stik USB. Pa evo šta reći na kraju još, hvala još jednom svima, nadam se kako sam rekao, gospođa Vesna je optimistična, 15. izdanje i tako dalje, ali ako bude drugo izdanje još bit ću zadovoljan, pozivam vas evo i poslije malo ovdje na zakusku, osvježite se i još jednom hvala svima i hvala Isus i Marija.